sustavi imaju elektronički nadzor kao alternativu pritvoru. U SAD-u i Austriji dosta se o tome pisalo. Josipoviću nije poznato koliko se poznato. Imate se znači da lokalna policija je su se dome kada se znam u svakom trenutku gdje se gdje problemi nalazi. Dakle, u krajnju ruku odluka o tome da li je ta tehnička kontrola dovoljno jamstvo je zapravo ocjena da li se vjeruje lokalnoj policiji da će zaista taj nadzor slično provoditi. Tako da tehnika sama po sebi je samo sredstvo, a odlučiti ipak povjerenje u lokalnoj državi.